A jako je teško sad govoriti nakon ovako lijepog govora ravnateljice dječjeg vrtića Botanic. Hvala Marijana na jako lijepim riječima. Lijepo vas pozdravljam sve. Hvala što ste došli na ovo otvaranje i na ovu konferenciju za medije. Znači, otvaramo novi objekt dječjeg vrtića Botanic. Ovdje u Vodranskom obrežu u Brezovici. Uz ravnateljicu pozdravljam sve predstavnike mjesne samouprave i vijeće gradske četvrti Brezovica i predstavnike ovdje, znači, Vodarskog obrežja. I evo, nastavljamo sa ispunjavanjem naših obećanja. Ovo je treći vrtić koji otvaramo u našem mandatu i obećali smo do kraja godine da ćemo otvoriti, do kraja ove godine da ćemo otvoriti 4 i to će i biti u isto vrijeme, ne samo ovdje, nego i u Sesvetama otvaramo i 4. vrtić, o čemu ću reći nešto malo više kasnije. Ono što treba reći, osim 4 vrtića do kraja ove godine koje smo obećali otvoriti, 4 potpuno nova vrtića, otvorit ćemo sljedeće godine, tijekom godine, još 10 novih vrtića. Znači, do kraja sljedeće godine otvorit ćemo 14 novih dječjih vrtića. To je bez presedana u povijesti Zagreba. Ja se sjećam kao zastupnik u prošlom sazivu Gradske skupštine, kada je dječje vrtiće što se tiče gradnje bilo godišnje u cijelom Zagrebu oko 1,5 milijuna eura. 3 godine za red. 1,5 milijuna eura. Mi sad ovdje govorimo o 14 dječjih vrtića do kraja sljedeće godine, a do 2026. dvostruko više. Znači, pokrećemo projekte za izgradnju 28 dječjih vrtića koji će koštati oko 100 milijuna eura. Znači, 1,5 milijuna eura puta 3,5 milijuna eura po 3 godine, a sada 100 milijuna eura za izgradnju novih dječjih vrtića. I od tih 100 milijuna eura, 80% će ići iz gradskog proračuna. Znači, kad govorimo o sufinanciranju iz EU, to će biti samo 20%. Međutim, našli smo prostor u gradskom proračunu i to nam je apsolutni prioritet i to smo više puta najavljivali i obećavali da ćemo imati univerzalni pristup gradskim i drugim dječjim vrtićima u gradu Zagrebu i to i činimo. I prošla vlast, odnosno prošli gradonačelnik je 2014. obećao da će ovdje biti izgrađen dječji vrtić 2015. Od tada je prošlo 8 godina i ono što smo obećali da ćemo ovdje napraviti smo i napravili. I na to sam jako ponosan. S druge strane, ovo će biti dječji vrtić koji će imati dvije zapravo jasličke grupe, a jednu vrtićku jer je to prioritet s obzirom na situaciju, kao što znate, sa nedostatkom kapaciteta u dječjim vrtićima u gradu Zagrebu. Jaslički kapaciteti su puno zapravo traženi i više su u deficitu u odnosu na vrtićke skupine. I danas ovdje nema djece, s obzirom da smo pred kraju pedagoške godine, međutim upisi su u tijeku i znači početkom sljedeće godine kalendarske odnos će početi sa radom ovaj dječji vrtić. I ovo nismo mogli ovaj vrtić sufinancirati iz NPO, jer smo čekali jako dugo da raspiše, da natječaj raspiše ministarstvo, a nakon što su ga raspisali godinu dana su se čak čekali potpisivanje ugovora, tako da smo čekali sufinanciranje iz EU fondova za ovaj vrtić, mi bi tek sad počeli raditi, a ne bi otvarali novi vrtić. I zato svi ovi vrtići koji završavamo ili gotovo svi ove godine sufinancirani u potpunosti europskog proračuna. A tek onda kreću ovi koji će biti sufinancirani otprilike oko četvrtine, 20-25% iz EU fondova. Bez gradskog proračuna to ne bi bilo moguće. To isto treba reći jasno i glasno. S druge strane, ono što bi isto tako rekao posljedice, je da sve što radimo gledamo kako da ne bude samo dječji vrtić. Kako da to ima veću vrijednost za cijelu lokalnu zajednicu. I ono što je posebice ovdje bitno za istaknuti jest polivalentna dvorana koja se nalazi gore na katu, koja je, znači, multifunkcionalna dvorana sa zasebnim ulazom i koja će moći koristiti lokalna zajednica za brojne različite programe i sadržaje. To je ono što je ključno. Znači, ovo nije samo dječji vrtić, ovo je zapravo središte lokalne zajednice i tu će brojni programi u toj multifunkcionalnoj dvorani moći se održavati i to je sastavni dio ovog objekta koji smo izgradili i uredili. Rekao sam već da osim ovog dječjeg vrtića ishodili smo krajem prošlog tjedna i uporabnu dozvolu i za taj četvrti koji smo obećali do kraja godine u Sesvetskoj Selnici, koji će isto sa radom što se tiče djece krenuti, znači, početkom sljedeće godine, budući da su isto tako upisi u tijeku, tako da i on isto tako kreće sa radom. Uz ova 4 koje smo završili,
ove godine. U tijeku su sad građevinski radovi, znači oni su u nekoj fazi završetka na 5 vrtića. Ivanja Reka, Žitnjak, Sestrinski Kraljevec, Sveta Klara, Novi Retkovec. I trenutno je u javnoj nabavi za izvođače radova, što znači da su sve dozvole dobivene. Još, znači, ostalih 5 vrtića, to su Sestrinska Sopotnica, Cerje, Studentski grad, Trnava i Ganjice. Kao što sam rekao, svih 10 vrtića bi trebali biti završeni sljedeće godine. Nadamo se čak i do početka pedagoške godine, odnosno do rujna. Ono što isto tako vjerujem da znate, jest sutra počinje su sjednice Gradske skupštine, gdje ćemo vjerujem usvojiti proračun za 24. godinu. Pa sad evo da damo i još jedne brojke koje su bez presedana povijesti iz Zagreba. Otprilike, prije nego što su preuzeli upravljanje gradom, su ulaganja, kapitalno ulaganje u objekte društvenih djelatnosti, škole, vrtiće, kulturne ustanove, socijalne ustanove, zdravstvene ustanove, znači kad govorimo o kapitalnim ulaganjima, znači izgradnje, dogradnje, adaptacije, bile do sada na razini oko 30 milijuna eura godišnje. Zato su iza vrtića bilo samo 1,5 milijuna eura. Međutim, u sljedećoj godini, ono što je u proračunu za kretanje investicijskog ciklusa, od čak 220 milijuna eura. Znači 7 puta više nego što je grad do sada ulagao kapitalne objekte u svim objektima društvene djelatnosti, zgradama u gradu Zagrebu. I ako gledamo na šta ide, na koje se objekte tih 220 milijuna eura sljedeće godine, polovica tog iznosa, znači 110 milijuna eura, ide za izgradnju, dogradnju, rekonstrukciju i obnovu škola i vrtića. Znači 110 milijuna eura je u proračunu sljedeće godine iz različitih izvora, nešto iz EU, nešto iz gradskih izvora, planirano za izgradnju i obnovu škola i vrtića. To je isto tako bez presedana u povijesti Zagreba. Rekao sam već kako su te brojke bile ukupne, na 30 milijuna eura za sve objekte društvene djelatnosti, niz godina prije nego što smo preuzeli upravljanje.